Prelazimo na 11. točku dnevnog reda, što je razmjena mišljenja s gospodinom Rijadom Malkijem, ministrom vanjskih poslova Palestine. To je točka 12. na dnevnom redu, koji je dakle već govorio pred Europskim parlamentom. On je niz godina, dugo vremena već ministar vanjskih poslova Palestine. Stigao je u Brisel danas na ovaj dan kada se dogodila velika tragedija na aerodromu Zaventem, kao i na nama obližnjim stanicama podzemne željeznice Malbeku. Mi da kako oštro osuđujemo taj teroristički napad. Europski parlament kao i naš odbor pomno prate događanja na Bliskom istoku i mi bismo rado stoga čuli od vas kakva su vaša predviđanja za mjesece pred nama i možda da nam malo nešto kažete o svojim stajalištima u pogledu nedavne francuske inicijative, dakle inicijative da se iznova pokrene mirovni proces. Sa stajališta parlamenta bilo bi vrlo korisno čuti kakva je trenutna situacija o mirovnim pregovorima među Palestincima, odnosno općenito vaša razmišljanja o cijeloj regiji Bliskog istoka, Sjeverne Afrike, dakako u svjetlu i migracijske krize, situacije u Iraku i tako dalje. Ministre Al-Malki, izvolite, imate riječ. Hvala vam, gospodine predsjedavajući.